Kako je trenutačno situacija na terenu? Vidimo, krim policajci su izašli iz škole, učenici i dalje ispred. Pa evo, vidite, ono što sam očekivao i nadao se i prespavao noćas da će ujutro postati novo normalno, još uvijek se događa. Nadamo se zdravom razumu, pokušali smo sa stručnom službom razgovarati sa ocem i učenikom. Ja sam osobno isto prisustvovao danas tom sastanku, a ne znam rješenju, ne znam ili se vidi kraj. A nadamo se da će eto jednostavno nekakav zdrav razum i sve ono što bi u ovom trenutku bilo najbolje za našeg učenika da ide tamo gdje mu je mjesto, a to je učionica. Jel traži netko od ostalih učenika psihološku pomoć s obzirom na policiju, s obzirom na ljude koji se okupljaju ovdje oko škole? Gledajte, tim još uvijek ima, vodi razgovore, a nije, više nije krizni tim u školi, sada su psiholozi, a tiče se upisa učenika u prvi razred i sve one obrade, to su nekakvi tekući poslovi koje obavljamo tijekom, odnosno na početku nastavne godine, tako da mi radimo kao da nije ništa ovdje oko nas i pokušavamo biti tolerantni. Pokušavamo sve ono što radimo raditi na temeljima medijacije i da ovo jednostavno pokušamo eto u dobrobit učenika, odnosno djeteta, riješiti na najbolji način. A ipak makar uz zaštitare danas i policija dočekivala učenika i učitelja? Pa eto, nakon jučerašnjeg dana i procjene sigurnosti za nesmetano odvijanje nastave, pozvana je policija i jednostavno nismo željeli da se dogodi ono što se dogodilo neki dan, da opet eto svi ti ljudi koji su uvozni ljudi, koji nisu domaći ljudi, idu zajedno sa roditeljem ovdje pred školu i pokazuju se, paradiraju pred djecom. To nam nikako nije u interesu. Pa vidjeli ste i sami jučer kako je to izgledalo kad je došla pravobraniteljica za djecu ovdje. Ne bih želio komentirati. Ono što vidite svaki dan, što ste vidjeli jučer, to se ponavlja već ovdje cijeli tjedan dok su prisutni ovi ljudi koji nisu iz Krapinske Toplice. Dobro, koliko vi možete u ovakvoj situaciji funkcionirati? Rekli ste da se trudite funkcionirati, ali sigurno da ovo utječe i na djecu i na djelatnike. Koliko ovako? Mi radimo. Mi normalno radimo, sve se normalno odvija, život ide dalje. Jedino moramo sad tražiti rješenja u kojima ćemo najbolje učiniti za ove naše učenike, ovih 307 kojih je u školi svaki dan i Nikola, odnosno učenik koji je ovdje ispred škole, jedan jedini i na takvoj virtualnoj učionici na prijemu škole. Ovoga, vezano za njega, znači evo sad je već srijeda, da li on tim izostancima, da li se to njemu gleda kao tipa izostanke, da li postoji mogućnost da se eventualno možda izbaci iz škole zbog previše izostane, a kako se ovako nastavi? Jeste mislili mu roditelji dostavili kakvu uspješnicu u pisanom obliku, bilo šta? Ovako, nekim stvarima ćemo s razrednicom i nakon učiteljskog vijeća koje ćemo imati ovih dana i oformio sam poseban tim za ovaj slučaj, koordinaciju, eto, da vidimo što smo sve postupili, što smo sve napravili, što nam još učiniti, kako bi, eto, kada da se pripremimo, kada roditelj, odnosno učenik odluči krenuti u školu, da bi bili spremni, eto, pružiti mu apsolutnu i svu pomoć, svu podršku i jednima i drugima učenicima. Dobro, kako je gledati? Nastava se održava u učionicama. Tamo je propisano, tamo se ne nose maske, tamo su učenici slobodni, rade upravo ono zbog čega smo mi ovdje, odnosno oni, da nastava i sve ono što život u školi normalno funkcionira. Sve ide dalje. Samo ove stvari koje se događaju van dvorišta škole, eto, nisu ugodne i utječu na nas. Dobro, ovo sve sad traje već 8. dan. Kad će konačno problem biti riješen? A za to bi trebali možda pitati roditelje koji ovdje eto sjede od ponedjeljka i ne nazire se bilo kakvo rješenje, bilo kakva mogućnost da se nađe zajednički nazivnik, odnosno rješenje da učenik poštuje pravila koje smo propisali, a to je jedino što zapravo kako i društvo funkcionira, da poštivamo neka pravila. Pravila postoje i iznimke postoje u tim pravilima, a dalje ne znam kako. Imate uputili dopis da vidimo što su oni učinili jučer izvidom na terenu. I nakon tog dopisa i nekakvog rješenja vidjet ćemo dalje danje postupke. Vi ste zapravo prijavili, na početku ste odmah, vi zapravo zvali Centar za socijalni. Od samog početka o svemu je obaviješten prvo telefonski
telefonski centar, telefonskim putem centar za socijalnu skrb i socijalna radnica koja je zadužena za našu školu, a to je još onaj utorak. Dalje, srijeda, četvrtak, petak, svaki dan briefing i sve oni događaji koji su se događali, eto, slijedom ovih okolnosti. Hoće li oni vama dati onda te informacije o izvidima i o rješenjima? Pa naravno, naša stručna služba će primiti preporuke i daljnje postupanje i na temelju toga, naravno, uz zaštitu prava učenika i kako to već ide u tom dijelu, mi ćemo postupati, ali nikako sami, nego zajednički. Ovdje nismo sami i mi znamo da nismo sami, nas podržava sve ovo što mi činimo, sustav, podržavaju nas, znači, institucije. I mislim da ovdje moramo samo misliti na učenike, na jedne i druge. I moramo misliti kako ćemo zapravo naći rješenje kad se dogodi onaj lom u onom dijelu da ćemo ipak biti svi zajedno u školi. Tome se nadate? Svaki dan.